شهر رمضان Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Naš Mustafa rana zvijezdo duge noći. Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Naš Mustafa rana zvijezdo duge noći. Sarajevo nije Mosrijepi. Alhamdulillah, esselatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejmain. Cijenjeni gledalci, dobrodošli u naš ramazanski program. Jedan čovjek krenuo je na sabah namaz. Pošto je ulica bila neosvjetljena i jako mračna, ugazio u jednu paru i tako isprljao svoju odjeću. Odmah se vratio svojoj kući, promijenio svoju odjeću, promijenio abdest i krenuo opet putem džamije. Ali opet ugazi u baru i opet se vraća kući, mijenja svoju odjeću i mijenja svoj abdest i ponovo kreće put džamije. I treći put mu se dešava isto. Ali ovaj čovjek uporan da dođe u džemat na sabah namaz, vraća se svojoj kući, mijenja svoju odjeću, mijenja svoj abdest i ponovo kreće put džamije. Ali ovaj put dolazi jedan čovjek pored njega i sa fenjerom sve do džamije ga isprati. Kada dođeše do džamije, čovjek upita ovog sa fenjerom: zašto ti ne ulaziš u džamiju sa mnom? Ja ne mogu ući u džamiju, odgovorim. Zašto? Ja sam šeitan. Otkud ti da si šeitan? Šeitan mu odgovori: vidio sam kako 3 puta se vraćaš svojoj kući i mijenjaš svoju odjeću i svoj abdest da bi došao u džemat na sabah namaz. Prvi put kada si otišao i promijenio abdest i svoju odjeću, Allah ti je oprostio sve tvoje grijehe. Drugi put kada si ugazio u baru i ponovo se vratio svojoj kući i promijenio svoju odjeću i svoj abdest, Allah je oprostio i tebi i tvojoj porodici vaše grijehe. Treći put ponovo si ugazio u baru i ponovo se vratio svojoj kući i promijenio svoju odjeću i promijenio abdest, Allah je tada oprostio grijehe svim tvojim komšijama. Pobojao sam se da četvrti put, ako ponovo ugaziš u baru i vratiš se kući i ponovo nanijetiš da dođeš u džamiju, da će Allah oprostiti grijehe čitavome svijetu. Draga braćo i sestre, ne izostavljajmo sabah namaz, a pogotovo mi muškarci ne izostavljajmo sabah namaz u džematu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada bi ljudi znali vrijednost sabah namaza, makar i puzeći bi dolazili u džamiju na namaz. Svako pita gdje je Bezar Musafi, nad Sarajevom šehid bdije učeni. Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Naš Mustafa rana zvijezdo duge noći.